Jasenka ti daruje 30% popusta na cijelu Skinage liniju. Budi glavni lik svoje priče i ne propusti beauty mjesec u svim ljekarnama. Jer važno je pronaći ono što voliš, u čemu uživaš, što te veseli i čemu vjeruješ. I zato ne pristaj na ništa manje od onog što zaslužuješ. Skinage, ljepota iz Hrvatske.